Dobrodošli natrag. Nastavljamo rubriku uz jutarnju kavu. Darth Vader, Luke Skywalker, Obi-Wan Kenobi, Yoda, malo tko nije čuo za ove super junake Star Warsa, a čiji će tjedan sljedeći tjedan će nam upravo biti posvećen Star Warsu, a ljubitelji će moći uživati u ovim zanimljivim predavanjima, radionicama, a o čemu se radi reći će nam Tihomir Taborski i Sandro Ambrinac. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Rijetko ko nije ljubitelj Star Warsa. Zašto baš Star Wars? Zašto baš Star Wars? Ja jesam veliki obožavatelj, ali zapravo Tihomir Taborski je još veći. I taj veliki entuzijazam koji on ima, on je prenio na mene i na cijelu našu školu. I samim tim dobili smo jako veliku želju da napravimo jedan veliki spektakl. Znači, sljedeći tjedan u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici bit će taj događaj gdje ćemo imati različite radionice, gdje će moći doći svako. Evo, možeš ti malo nešto reći o ovome radionicama? Što nas to sve očekuje u tjednu? Pa ovako, znači kao što sam naziv kaže, radi se o čitavome tjednu od 21.11. od ponedjeljka pa do subote 26. gdje će posjetitelji imati priliku sudjelovati na brojnim radionicama koje smo za njih pripremili. Isto tako očekuje nas razna predavanja, očekuje nas jedna velika izložba učeničkih i nastavničkih radova Škole primjene umjetnosti i dizajna. I onda na kraju tjedna, u petak i subotu, očekuje nas jedno iznenađenje članova udruge Star Wars Hrvatska iz Zagreba koji će doći kostimirani u filmski točne kostime likova iz filma. Vidjela sam da imate i nagradni natječaj. Što se skriva pod tim nazivom? Hoću to ja? Češ to ti, to ću ja? Možeš. Ovako, nagradni natječaj, radi se o sponzorima koje smo uspjeli dobiti za ovaj projekt. Riječ je o tome da ćemo svi sudionici zapravo koji budu sudjelovali u ovom programu, u ovim radionicama, moći će sudjelovati u tom natječaju izvlačenja različitih nagrada. Neke od nagrada su sponzorske majice sa Star Wars likovima, imamo Kino Uranija koji nam nudi 3 ulaznice za premijeru novog Star Wars filma koji dolazi u prosincu. Nekoliko nagrada donosi nam udruga Star Wars Hrvatska i sad tako dalje i tako dalje. Zanimljivi bogat tjedan nas očekuje. Tko sve mogu biti sudionici? Sudionici mogu biti pa bilo tko. Znači, poanta je samo da se trebaju prijaviti na broj telefona u Gradskoj sveučilišnoj knjižnici. Broj ljudi koji mogu sudjelovati u ovom projektu, u tim radionicama je zapravo ograničen čisto zbog mjesta. To nisu baš veliki prostori, jel? Međutim, iako je broj ljudi koji sudjeluju ograničen, to ne znači da svi posjetitelji zapravo ne mogu doći i uživati u ovome. Jer ovo je jedan projekt koji je nastao od fanova za fanove, mi to tako nazivamo. Znači sve je nastalo na jednom entuzijazmu, ništa od ovoga se ne naplaćuje, nema nikakve novčane dobiti od toga. Poanta je da ljudi dođu da se zabave. Znači, iako možda neće raditi na radionicama, svejedno, mi imamo 3 prostorije, jedna od njih će biti video prostorija gdje ćemo stalno puštati fanovske filmiće različite. Ljudi mogu doći, družiti se, malo hodati okolo, vidjeti što se radi, sudjelovati, god bude potrebno. Evo vidimo fotografije što su napravili učenici i profesori. Tako će vjerojatno zanimljivo biti tamo. Da, bitno naglasiti da ovo je suradnja Škole primijenjene umjetnosti i dizajna iz Osijeka, gdje su učenici direktno, evo možemo vidjeti, radili te skulpture, likove, crteže, slike. Ovdje vidimo neke ljude u kostimu. Da, to su iz udruge Star Wars Hrvatska. Ovo nas očekuje uskoro u Osijeku. Da. Ovo je projekt koji je nastao tom jednom lijepom suradnjom Škole primjene umjetnosti i dizajna, Gradske sveučilišne knjižnice i udruge Star Wars Hrvatska. Jer mi smo ovdje predstavnici Škole primjene umjetnosti i dizajna, ali ja sam ujedno i član udruge Star Wars Hrvatska, tako da ovim putem predstavljam onda i njih. Oni nikada do sad nisu bili u Osijeku. Imaju jako puno upita zašto je to tako, zašto nikada ne dolaze u Slavoniju. I evo, sa ovim projektom mi zapravo želimo pokrenuti da promijenimo tu problematiku. Međutim, isto tako ova priča ima lijepu pozadinu s obzirom da epizoda 8 Star Wars sage koja izlazi sljedeće godine u prosincu snimana je u Hrvatskoj, u Dubrovniku. To je ono što smo pričali malo prije. Znači, ljudi kada idu u Tunis gdje su se snimali stari filmovi, više manje odlaze tamo na set vidjeti kako je to izgledalo, a sada mi možemo reći da
Ljudi će dolaziti kod nas, doći će u Dubrovnik, vidjeti gdje su se snimali Star Wars i sad smo postali sastavni dio te priče. Evo. Star Wars obožavaju oni od malih uzrasta pa sve do eto tako malo starijih. Izrađivat ćete i ovako figurice kao što vidimo i na stolu. To će svatko moći naučiti nešto novo o tome. Da, znači ja sam voditelj te radionice koja će biti u petak od 11 do 13 sati. Svako se može priključiti. Naravno da mogu doći i ostali građani koji možda ne žele modelirati, ali mogu gledati na koji način se to radi. Svi su znači pozvani i to je nešto što zapravo nije još bilo u Osijeku, kao što smo rekli. Ovo će biti jedan događaj koji će se pamtiti i u buduće će se još nastavljati. Tako je. Zato što imamo filmove koji ne dolaze još godinama i godinama. Da. Osim ovog svega, još jedan zanimljivi događaj je da će se ovi filmski junaci voziti našim osječkim tramvajem. Tako je. Znači, naši prijatelji iz udruge Star Wars Hrvatska, s obzirom da to su sve ljudi koji rade, dolaze nam u petak i subotu, 25. i 26.11. Prvo će jedan od članova imati predavanje o udruzi i o svome kostimu Darth Vadera u koji je sam uložio svoje vrijeme i novac. Zatim onda u subotu otići ćemo ujutro na dječji odjel bolnice osječke i sad ja sam htio biti njihov vozač, da ih transportiram od osječke bolnice pa do centra, međutim oni u tim kostimima ne mogu sjediti. Iz tog razloga odlučili smo se putovati onda tramvajem, tako da će oni ljudi koji se nađu u tom trenutku tamo možda malo biti ovako zatečeni kad vide Darth Vadera iz Stormtroopera kako stoje i drže se za onu šipku, ali mislim da će to sve skupa biti jedan lijepi događaj za građane Osijeka. Na svu sreću, eto, ne možete ih s autom prevesti. Građani će moći uživati u tome. Osim toga i djeca koje mogu sudjelovati na tome. To je zapravo još jedna stvar. Mi pretpostavljamo, ovo je toliko velika franšiza, toliko ljudi zapravo ju vole, da pretpostavljamo da praktički svaka druga osoba kod kuće ima nešto iz tog svijeta Star Warsa, neku kacigu, masku, mač, nešto. Mi pozivamo zapravo sve da dođu na otvorenje, maskirani, ako je moguće da donesu bilo što Star Wars što imaju sa sobom, da od svega ovoga napravimo taj jedan veliki spektakl. A isto tako na kraju, kada ovi članovi udruge se budu šetali centrom grada, vozili se tramvajem i tako dalje, neka ljudi dođu, bilo da su oni maskirani ili sa svojom djecom maskiranom, neka se svi lijepo prošetaju sa njima i neka se zajedno fotografiraju. Evo ga, poštovani gledatelji, pozivamo još jednom sve ljubitelje da se pridruže ovom zvjezdanom tjednu u Gradskoj knjižnici i da uživaju u filmskim serijalima, to jest filmskim likovima. Vi ostanite i dalje uz naš program.